Ja bi se vratio na jedno poređenje. 45. je okončan jedan ozbiljan rat sa milionskim žrtvama. Drugi svjetski rat. 25 godina poslije toga imali smo bijelo dugme, putovali po čitavom prostoru Jugoslavije. Bili neko i nešto. Danas, poslije jednog rata o kome ja imam svoje mišljenje, ne mogu ga tretirati u odnosu na drugi svjetski rat kao negaciju. Imamo ovako stanje kako jeste. Jedina moja greška, što se nisam ko sav normalan svijet ispalio 92. godine, a ne pozivao ljude da se biju. Ja mislim da sam dovoljno jasan. To je najveća moja greška u životu. Jer da je ovo mogla biti država, Turci bi je napravili. Austrugari bi je napravili. Tito bi je napravio. Ovo nikada neće biti država. Nikada. Zemlja da, Bosna da, ali da Gradaševići danas vode glavnu riječ, a ne oni koji su ga onemogućili da ostvari autonomiju Bosne. Neću da govorim prezimena, previše su zvučna i mogu me zaboliti glava zbog toga.